Noć. 29. maj 1903. Kiša nemilosrdno udara o prozore kraljevskog dvora. Nebo paraju munje, a gromovi nadjačavaju zvukove grada koji spava. No iza zidina dvora nitko ne spava. Kralj i kraljica ne slute da se oko njih steže obruč iz kojeg nema izlaza. Do zore će Srbija izgubiti svog kralja. Jedna dinastija nestaće u krvi. Kako je ljubav između kralja Aleksandra i kraljice Drage dovela do događaja koji će šokirati cijelu Europu. Ovo je priča o ljubavi, moći, zavjerama i brutalnom kraju dinastije Obrenovića. Draga Lunjevica rođena je 11. rujna 1866. godine u Gornjem Milanovcu. Njezin otac Panta Lunjevica bio je poznati političar i ugledan čovjek blizak dinastiji Obrenovića. Obitelj nije pripadala najbogatijem plemstvu Europe, ali je u Srbiji uživala velik ugled. Draga je odrastala u kući u kojoj su se često vodili razgovori o politici, vlasti i budućnosti zemlje. Još kao djevojčica pokazivala je inteligenciju i znatiželju. Voljela je čitati, a posebno ju je zanimala književnost. To ju je razlikovalo od mnogih djevojaka njezina vremena. U društvu u kojem se od žena očekivalo da budu tihe i poslušne, Draga je razvijala vlastite stavove. Kasnije će joj upravo to donijeti mnogo problema. U mladosti se udala za inženjera Svetozara Mašina. Na prvi pogled činilo se da je pred njom miran i ugodan život. Međutim, brak nije bio posebno sretan. Povjesničari se ne slažu oko svih pojedinosti, ali poznato je da je Draga rano ostala udovica. Smrt supruga potpuno je promijenila njezin život. Mnogi su je sažalijevali. Nitko nije mogao ni naslutiti da će upravo ta žena jednog dana postati kraljica Srbije. Nakon smrti supruga Draga je postala dvorska dama kraljice Natalije. To je bio jedan od najvažnijih trenutaka njezina života. Dvor nije bio samo mjesto raskoši. Bio je središte moći. Mjesto gdje su se donosile odluke koje su određivale sudbinu države. Draga je promatrala političare, ministre, diplomate i članove kraljevske obitelji. Učila je kako funkcionira vlast. Mladi kralj Aleksandar Obrenovića imao je teško djetinjstvo. Njegovi roditelji, kralj Milan i kraljica Natalija, neprestano su se svađali. Njihov brak bio je pun sukoba. Aleksandar je često bio rastrgan između majke i oca. Bio je kralj, ali se često osjećao vrlo usamljeno. Mnogi suvremenici opisivali su ga kao osjetljivog, nesigurnog i željnog pažnje. Upravo tada u njegov život ulazi Draga. Bila je starija od njega. Iskusnija. Smirenija. Znala ga je saslušati. I to je bilo dovoljno da se mladi kralj zaljubi. Njihova veza dugo je ostala tajna. Po dvoru su kružile glasine. Sluge su šaptale. Ministri su postajali sumnjičavi. Ali malo je ljudi znalo koliko je Aleksandar bio zaljubljen. Prema nekim zapisima, bio je spreman odreći se prijestolja ako mu zabrane brak s Dragom. Kada je konačno objavio da će se njome oženiti, Srbija je ostala bez riječi. To nije bila princeza iz Rusije. Nije bila austrijska nadvojvotkinja. Nije bila članica neke europske kraljevske obitelji. Bila je udovica. I bila je starija od kralja. Za mnoge je to bilo nezamislivo. Najveći protivnik tog braka bio je otac. Bivši kralj Milan Obrenovića bio je ogorčen. Smatrao je da takav brak uništava ugled dinastije. Postoje priče da je između oca i sina došlo do žestokih svađa. Neki izvori tvrde da Milan mjesecima nije mogao prihvatiti kraljevu odluku. Govorio je da će brak završiti katastrofom. Kasnije će mnogi tvrditi da je bio u pravu. Nakon vjenčanja počeo je pravi medijski rat. Novine su svakodnevno objavljivale priče o kraljici. Neke su bile istinite. Mnoge nisu. Pisalo se da je manipulirala kraljem. Da želi vladati Srbijom. Da potajno kontrolira ministre. Da ima skrivene političke planove. Nijedna žena na Balkanu toga vremena nije bila predmet toliko glasina.
Karikature su je prikazivale kao pohlepnu i ambicioznu kraljicu. Ali iza tih napada čisto su stajali politički protivnici kralja. Jedan od najružnijih oblika napada bile su glasine o njezinu privatnom životu. Protivnici su tvrdili da je prije kralja imala brojne ljubavnike. Objavljivane su priče bez dokaza. Širene su anonimne optužbe. Danas mnogi povjesničari smatraju da je velik dio tih priča bio dio organizirane kampanje protiv kraljice. Godine 1901. pojavila se senzacionalna vijest. Kraljica je navodno trudna. Vijest je izazvala oduševljenje. Napokon bi se rodio nasljednik. Dinastija Obrenovića bila bi spašena. Međutim, vrlo brzo pojavile su se sumnje. Liječnici su počeli davati kontradiktorne izjave. Dvor je postao nervozan. A onda je stigao šok. Pokazalo se da trudnoće nema. Neki su tvrdili da je riječ o liječničkoj pogrešci. Drugi da je sve bilo namjerno. Treći su vjerovali da je cijela priča izmišljena kako bi se učvrstio položaj kraljevskog para. Istina nikada nije potpuno razjašnjena. Ali politička šteta bila je ogromna. Nakon skandala s trudnoćom pojavila se nova priča. Počelo se govoriti da Draga želi jednoga od svoje braće postaviti za nasljednika. Za mnoge časnike to je bilo neprihvatljivo. Vjerovali su da bi time Srbija postala taoce obitelji Lunjevica. Danas nema dokaza da je takav plan ikada postojao. Ali glasina je učinila svoje. Vojska je počela gubiti povjerenje u kralja. A upravo će vojska uskoro odlučiti sudbinu cijele dinastije. Najopasniji neprijatelji nisu bili u parlamentu. Nalazili su se u vojsci. Časnici su smatrali da kralj gubi ugled. Vjerovali su da Srbija slabi. Posebno ih je ljutila činjenica da kralj gotovo nikoga nije slušao. Aleksandar je postajao sve nepovjerljiviji. Što su napadi bili žešći, to se više zatvarao u sebe. A uz njega je stalno bila Draga. U očima protivnika upravo je ona bila glavni krivac za sve probleme. Među nezadovoljnim časnicima posebno se isticao jedan mladi oficir. Njegovo ime bilo je Dragutin Dimitrijević Apis. Kasnije će postati jedna od najpoznatijih i najkontroverznijih osoba u srpskoj povijesti. Bio je inteligentan, odlučan i uvjeren da kralj Aleksandar mora otići. Apis nije bio običan zavjerenik. Imao je sposobnost okupljanja ljudi. Znao je pridobiti povjerenje drugih časnika. Korak po korak stvarao je mrežu istomišljenika. U početku su samo razgovarali. Kasnije su počeli planirati. A na kraju su odlučili djelovati. Do proljeća 1903. zavjerenici su donijeli konačnu odluku. Kralj mora umrijeti. Ubrzo je donesena još strašnija odluka. Umrijeće i kraljica. Nisu željeli ostaviti mogućnost da netko od njih preživi. Time bi zavjera ostala nedovršena. Plan je bio jednostavan. Noću upasti u kraljevski dvor. Pronaći kraljevski par. Ukloniti ih. A zatim dovesti novu dinastiju na vlast. Početkom lipnja 1903. Beograd je djelovao mirno. Ali iza kulisa sve je bilo spremno. Zavjerenici su rasporedili ljude. Odredili ciljeve. Dogovorili signale. Neki su čak napisali oproštajna pisma obiteljima. Znali su da postoji mogućnost da i sami poginu. Istodobno kraljevski par pokušavao je živjeti uobičajeno. Primao je goste. Prisustvovao službenim događajima. Nitko nije mogao pretpostaviti da su im ostali samo dani života. Napokon je stigao trenutak. Kasno navečer zavjerenici su krenuli prema dvoru. Naoružani revolverima i sabljama. Neki izvori navode da su bili toliko odlučni da ih ništa nije moglo zaustaviti. Kada su stigli pred palaču, počela je akcija. Stražari su svladani. Pojedini su ubijeni. Odjeknuli su prvi pucnji. Dvor je uronio u kaos. Zavjerenici su očekivali da će brzo pronaći kraljevski par. Međutim, dogodilo se nešto neočekivano.
Aleksandar i Draga nisu bili u svojim odajama. Nestali su. Počela je grozničava potraga. Časnici su pretraživali prostoriju po prostoriju. Otvarali su ormare. Razbijali vrata. Preokretali namještaj. Vrijeme je prolazilo. Napetost je rasla. Neki su počeli sumnjati da su kralj i kraljica pobjegli. Ali nisu pobjegli. Skrivali su se. U palači je postojala tajna prostorija. Bila je skrivena iza zida. Malo je ljudi znalo za njezino postojanje. Kralj i kraljica vjerovali su da će ondje ostati sigurni dok opasnost ne prođe. Satima su čekali. U mraku. Slušajući pucnjeve i korake. Ne znajući što se događa izvan njihovog skrovišta. Na kraju je jedan od zavjerenika primijetio nešto neobično. Počela je nova pretraga. Nakon nekog vremena pronađen je skriveni prolaz. Vrata su otvorena. Kralj i kraljica bili su otkriveni. Taj trenutak označio je kraj dinastije Obrenovića. Aleksandar je pokušao razgovarati. Pokušao je zaustaviti krvoproliće. Ali bilo je prekasno. Zavjerenici nisu došli pregovarati. Došli su izvršiti presudu. Jedan od najpoznatijih detalja povezanih s majskim prevratom jest priča da su tijela kralja i kraljice nakon ubojstva izbačena kroz prozor dvora. Vijest se munjevito proširila Europom. Novine su objavljivale senzacionalne naslove. Mnogi strani promatrači bili su zgroženi. Neki su događaj nazvali povratkom u srednji vijek. Kraj jedne dinastije. Smrću kralja Aleksandara Obrenovića završila je vladavina dinastije Obrenovići. Na prijestolje dolazi dinastija Karađorđevići. Srbija ulazi u potpuno novo političko razdoblje. Ali rasprava o Dragi Mašin tek počinje. Je li bila ambiciozna žena koja je željela vlast? Ili nesretna kraljica koja se našla na pogrešnom mjestu u pogrešno vrijeme? Možda nikada nećemo saznati detalje i pravu istinu. Ako vam se svidio video dajte podršku ovom kanalu, jedan like i besplatna pretplata meni mnogo znači.